mislim da je i više nego evidentno da je jesen konačno počela. Moram se suzdržavati reakcija da mi ne bude visokofrekventni ton koliko sam ja uzbuđena zbog toga. Mislim, presretna sam zato što ne samo da je kalendarski stiglo, nego evo, ove godine se poklopilo da je stvarno i po osjećaju u to vrijeme krenula zaista jesen. Mislim, osjetila sam ja to već prije neki dan kad sam došla u ljetnoj pidžamici normalno ovdje na ležaljku popiti svoj jutarnji čaj, kad sam osjetila kako me štipa, jednostavno sam posegnula za dekicom koja mi tu stoji ovako pri ruci gore, ali evo prvi put da sam stvarno posegnula za njom, i kad sam ja osjetila tu mekoću dekice na svom tijelu, znači meni je srce htjelo iskočiti, ja ne znam kako da ja to vama objasnim, to je stvarno tako. I onda kako sam znala da ovaj isto voli ušuškavanje, a to je prvi put da sam izvukla dekicu, pozvala sam ga, a on inače ne voli biti sa mnom tu na ovoj ležaljci, boji se, ne znam. Kad je on vidio tu dekicu, kad se on u nju ušuškao, kad je počeo mljackati, zaspao tvrdim snom, ja popila cijeli čaj, on se još nije budio, pa sam čekala. Znači, ne, kažem vam, srce mi je htjelo iskočiti od sreće. I onda smo ovih dana, to još dok je bilo toplo, na večer bi bilo hladno, pa bi došli ovdje i na večer. Uglavnom, ovo nam je sad glavna jesenska točka, a moj je plan danas pojeseniti i ostatak stana, i onda jesen može službeno započeti. Mislim, jesenski sadržaj mogu službeno započeti, što se mene tiče, jer ja sam vam, Amerikanci imaju super izraz pleasure delayer, znači to je neko ko odgađa gušte. E, ja sam vam upravo to. Znači, ja sam spremna čekati, bez obzira što ovih dana bila mogućnost i da pijem i te napitke, sve, ništa ja to nisam radila, nego sam čekala ovaj trenutak kad mogu službeno započeti sa svim tim. Tako da, evo, ovaj video će biti eksplozija jeseni, morat ću se čak suzdržati da ostavim malo iza ostale, bez brige. Ima izvora koliko god hoćeš, jesen je jednostavno moj habitus. Odnosno, ja imam osjećaj da je jesen uvod u ovaj hladni dio godine, a to je moj habitus. Ja sad ne znam da li to ima neke veze s tim kad smo rođeni, ja sam zimsko dijete. Evo, baš mi vi javite, da li ste to primijetili, da najviše volite onaj dio godine kad ste inače rođeni, ali da, znači zima je već, tad smo se već i prilagodile da je zima i počeli se, oblačimo se toplije i sve, ali ova jesen, znači kad smo mi još u ovom ljetnom modu, znači još smo u ljetnoj odjeći, ali počnemo posezati za džemperima, za dekicama, znači ljudi moji, kažu vam, srce mi hoće iskočiti od sreće, evo. Tako da, ništa, u ovom današnjem videu ja imam plan, dakle, napraviti dekoraciju stana, moram izvaditi posteljinu jer kako je hladno, moram izvaditi poplu, i kupila sam prošle godine na kraju sezone jesensku posteljinu, tako da i nju želim izvaditi, ali kako je, mislim, moram je oprati prvo. Mislim da ovaj video, da neću sve stići u jednom danu, trajat će koliko već bude trebalo trajati da to sve napravim. Imam i plan i pojeseniti vrt, odnosno on već je jesenski, ali nekog imam osjećaj da mi jesen započne kad maknem čerice. A evo, da, to planiram isto napraviti, zato što ove godine sad prvi put imam tikve u vrtu, tako da ću maknuti čerice, pobrat ću ove sve što su na granama, i onda ću ove tikve lijepo raščistiti i njih zamotati po ovim ljestvama za penjanje, tako da ću, evo, pojeseniti i balkon i ostatak stana, i htjela bi naravno započeti s napicima jesenskim i ne znam što bi sve kuhala, uglavnom to ću sve smisliti putem, trebam zapravo samo započeti, a mislim da ću započeti s dekoracijom, izvadit ću dekoraciju da uopće vidim čim raspolažem i što ću uopće raditi, evo, krenit ću od toga.
reći da meni ovo sad ne izgleda baš kao nešto pretjerano puno, obzirom da se radi o mojoj najdražoj jesenskoj dekoraciji. Dobro, osim Božićne, to se ni ne važi. Evo, ova kutija je zapravo službeno samo jesenska, a ovo drugo, evo ova tu je, a tu više ovako imamo ove neke općenite neke elemente za ukrašavanje. Mislim, ovo sve koristim i zimi. Isto tako i ovo su mi svjećnici od breze. Izvadila sam sve ovo što mi se čini onako da bi mogla koristiti sve ovako ove drvene elemente i to. Ali da, službeno je samo ova tu. Iako sjetila sam se priče, ne znam ako ste gledali moje božićno uređenje prošle godine, da sam vam rekla da mi je pala kutija sa jesenskom dekoracijom i to je bila ta. I sve me strah, vjerujte mi, strah me sada otvoriti da vidim šta, jer nisam se time bavila, žurila sam se uređivati. Evo sad sam se sjetila, sam zaboravila one tikve tekstilne što sam radila ispod kreveta, sve idem brzinski po njih. Tu su se one sakrile, zato ih nisam vidjela. Ovo je manja. I ovo je veća. Evo moje tikve, pa bilo je meni malo čudno da onako malo ima. Evo, to je sad kompletna kolekcija. Jedino što ću, pored evo, ovih elemenata što sam izvukla, koristiti još ovo gore, vidite. Ove stvari, to su mi ovako univerzalne koje koristim za razna uređenja. To ću najvjerojatnije još koristiti u ovom jesenskom i ajde idemo vidjeti. Joj, baš me je teško. Znam da sam neke stvari bacila, tako da sasvim sigurno imam manje nego inače. Idemo peteljke prvo staviti. Prvo ovu. Ajme što ja volim ove tikve. To sam vam pokazala u videu kako sam ih radila. Stavit ću vam ispod link. Da, sad sam se sjetila. Znači ja sam u biti bacila ove što su baš bile smrskane. A ostavila sam ove neke što trebam i mogu zalijepiti. Tako je, na primjer, ova tu. Njoj je peteljka otpala. I tu bi trebala negdje unutra biti. I mislim da bi još trebala biti neka. Evo, to je ta. Još, mislim da je jedna jedina preostala. Velika gljiva, evo je. Pa da, evo, tražim, ali ne, nema. Ovo je jedna jedina preživjela od ovih. Imala sam ih ne znam koliko. Dobro, nema veze. Evo, sve dođe svome kraju. Možda je i bolje da promijenim taj tip dekoracije. Bitno mi je da su mi ove preživjele. Evo, ove su mi sad nekako ovako još više realistične, tako da mi se i više sviđaju. Ali ono što je novo su ove male bundevice koje sam kupila prošle godine kad sam baš radila onaj za Halloween, sam ih pronašla i znam da u tom trenutku mi je na pameti bilo, zamislila sam ih na nekom vijencu. Na nekom vijencu jesenskom i mislim da ću ove godine napraviti još jedan vijenac. Ovog tu obožavam, to znate, to ću vam isto staviti link ispod gdje sam ga radila, znači obožavam ga. Svake godine ga obavezno koristim i nikad mi neće dosaditi. Ali evo, mislim da je vrijeme, baš želim. Što se tiče ovih fotografija, pa vidim da imam dovoljno od ovih nekih proteklih jeseni. Mislim da će tu biti dovoljno materijala, da tu čak ne moram ništa niti printati. Jer nemam u glavi nikakvu ideju, nikakvu temu koju želim slijediti, pa da mi je bitno kakve su. Mislim da tu imam sasvim dovoljno materijala. A joj, trebam. Ovaj mi je onaj za u kuhinji. I sad vi meni recite, kako se ja nisam sjetila da ovu fotografiju koju već imam isprintanu, sjećam se da sam je printala za proljeće, ali mi nije bila proljetna, nego baš jesenska, da se ja nisam sjetila nju staviti baš u ovom prijelaznom razdoblju dok sam imala ovu dekoraciju. Pogledajte vi kako bi se to dobro slagalo. Jer nije mi za sada, nije mi dovoljno jesenska, ali za ovo prijelazno razdoblje bi bila izvrsna. E, stvarno, joj, dobro, nema veze. Uglavnom, da, treba će mi jedna ova prozorska jesenska, evo to moram jedino. Opa, nemojmo zaboraviti tekstil. Ove godine sam se odlučila koristiti ovaj oker kojeg sam inače samo jedne godine koristila, a to je bilo moje najdraže jesensko uređenje. Imam nastavnjak, imam dekicu i imam jastučnice na koje sam bila jako skeptična jer su ovako plišane, na kraju su se ispostavile da manje skupljaju mucice od ovih normalnih pamučnih. Dakle, ovo će biti ta moja ovogodišnja jesenska boja. I sad vam odmah mogu reći, ovako kad je vidim pored narančaste, da mi fali narančastih elemenata ovdje. E da, pa imam ovu narančastu tikvu.
Vidite kako lijepo ide. Super mi ide. Znate što? Odo ja do dućana kupiti još koju pravu pravcatu tiku. Mislim da mi ova dekoracija, kako sam je zamislila u glavi, a zamislila sam je s puno prirodnih elemenata, neće biti to bez pravih tikvi. Tako da odo ja do dućana, ovaj onako mora ići u šetnju. I onda ću putem prikupiti materijala što mi treba za ovaj vijenac, kojeg sam isto zamislila. Ali prije toga sam se sjetila da vam pokažem posteljinu i da je stavim prati, taman da se fino opere dok se vratimo. Dakle, ljudi moji dragi, moja prva prava pravcata jesenska posteljina. Ova je prva ikad koja mi se eto svidjela baš do te mjere da sam je odlučila kupiti pod jesensku. Evo, ovo mi je stvarno najsličnije jesenskoj posteljini kakvu ja zamišljam, s kojoj se osjećam baš onako ugodno. Eto, zbog ovog lišća vjerojatno najviše. Nije ona sama po sebi baš jesenska, ali evo, meni djeluje jesensko i mene će zadovoljiti, tako da evo, jedva čekam je oprati, idem je staviti odmah i onda ćemo vidjeti koliko će trebati da se posuši. Raditi vijenac i onako ću ovo sve prati, pa me nije briga. Vidjeli ste što sam svašta nakupila. Dakle, sjetila sam se da mi za vijenac treba baza. I onda sam išla u dućanu tražiti, ali oni je nemaju sada, nemaju onu slamnatu bazu. Pa sam se putem sjetila da bi je mogla sama napraviti. Evo, tako sam nabrala ovoga, vidjet ćemo kako će to ići. Jao, vidjeli ste čičoke da ima, znači točno u tom jednom dijelu, baš sam je vidjela ovih dana i zaboravila na nju. I evo, znači i to mi je ispalo savršeno. Šokirala sam se kad sam vidjela da nema nigdje putem šipka. Znači šipka svugdje inače ima, danas ga nema, ne, nevjerojatno. Što se tikve tiče, vidjeli ste da nije bilo onih pravih tikvi. Ja sam zamišljala baš one prave, fine, Halloween tikve, ali evo, imali su samo ove Hokkaido konzumne, pa sam ja odabrala evo barem ove dvije koje su tikvolike, mislim, ne mogu bez njih, rekla sam vam. Ali sam odabrala ovu treću za jesti, jer sam se sjetila jednog svog videa u kojem sam radila koje kakve napitke na bazi bundeve. Mislim, prejednostavno je to bilo, samo se speče bundeva, samelje i dobiješ pire od kojeg možeš raditi napitke i nije isključeno da ću napraviti još nešto s njim danas, vidjet ćemo. Eto, napitak svakako, jer sam baš htjela eto, da se s time, da uživam u napitku dok radim ovaj vijenac, ali prije nego što se uhvatim toga, sam shvatila da bi prije nego što se roba opere, trebala riješiti vrt. Zašto? Zato što je vani dovoljno toplo, puše neki topao vjetar i roba bi se stvarno mogla osušiti vani, što mi je super, što još uvijek mogu koristiti to svoje izvedeno sušilo.
već vidim da će mi to nedostajati, evo to će mi nedostajati od ljeta, tu lakoću sušenja robe i to moje sušilo, ovako sad moram početi opet vaditi ove stalke i imati ih po stanu, ali dobro, ne veze, još danas ćemo ovako i stvarno vjerujem da bi se danas mogla posušiti. Evo, tako da tamo dok se roba opere idem riješiti taj vrt i onda idemo na ovo. Ja mislim, što da vam kažem, korak po korak. Planiram u ovom svom predivnom sad jesenskom vrtu u svojoj ljuljačci što duže uživati koliko god mi barem bude vrijeme dozvoljavalo. Vjerujte mi, ovo mi je bilo jako važno za napraviti i osjećam se tonu lakšom. Evo, stvarno, ovo je moj prvi jesenski sadržaj i jako sam sretna da sam ga napravila. Bio ovo prljav i poprilično težak posao i jako sam se zaprljala, ne znam da li vidite. Tako da se idem malo oprati i presvući jer je roba gotova, pa idem staviti sušiti i onda nastavljamo dalje. Deva peče, ja sam otišla na internet pogledati što bi još mogla napraviti od pirea i naišla na ovu malu preslatkoću. Znači, bundevica, kruh, s tim da je u ovoj njihovoj varijanti to kao neki poluslatki kruh koji ima u sebi sjemenke, to je ono što se meni najviše sviđa, znači sjemenke bundeve i suncokreta. Ali u njihovoj varijanti ima još i ovog kao slatkog sušenog voća. Ja sam odlučila da ću napraviti zapravo neku svoju varijantu. Ovaj se također njihov ne treba kao mijesiti i diže se od 12 do 18 sati, znači to ne dolazi u obzir, nego sam ja odlučila napraviti onaj najobičniji kruščić koji se diže sat vremena. Biće u obliku bundeve, jer će ga tako napraviti, to me je poanta, ali će imati taj pire bundeve, stavit ću u njega naravno bundevine koštice i ove suncokretove, ali slušajte sad, znači pronašla sam i ovu
smjesu za tortilje koje ja nikako da se nakanim napraviti. A budući da u toj smjesi ima, evo gledam, znači brašno, ovo obično, kukuruzno brašno i morska sol, znači to mi upravo služi i ima ga pola kile. Znači tamo za tu količinu da mali kruščić preslatki, mislim ne može bolje. Evo mislim da mi je gotova, da su gotove tikve, trebalo bi biti gotovo, idem napraviti pire i onda ću zamijesiti ovaj kruščić tamo da se fino diže dok radim vijenac. Prije toga ću naravno napraviti napitak i moram vam reći da je u međuvremenu i sunce zasijalo i spao je predivan jesenski dan. Ne smeta mi sunce zato što se i dalje osjeti da je jesensko, tako da evo mislim dan stvarno predivan. Evo ga, rekli smo kruščić najobičniji, dakle brašno nam je tu, unutra je već sol, tako da njega nećemo dodavati. Pola kile, znači stavimo jednu vrećicu suhog kvasa, obavezno malo šećera da kvasac može djelovati. Sjemenke ću staviti, dakle bundevine i suncokretove, ovdje imam toplu vodu i nju ću pomiješati s pireom. Evo to će nam biti tekuća baza, znači dio brašna ću samo zamiješati. I onda ću ovaj jedan mali dio ostaviti i njega ću umješavati lagano, lagano, evo čisto da... da bude što mekši kruh. Evo, to je to, najjednostavnije moguće. Zamislite čuda, pećice je još toplo od pečenja. Zato sam je namjerno ostavila zatvoreno kako bi mi bila fina topla da mi se brže digne tijesto. Super, topla, a nije prevruća. Znate da kod mene sve mora biti optimalno. Eto, izvrsno, tu će se dignuti za niti sat vremena, a sad idemo raditi napitak. E tako, idemo raditi vijenac. Mili Bož. Ok.
Znači, jesen je stigla. Ovaj okus cimeta i vanilije i bunde. Okay. Najbolje od svega što pirea još ima. Dakle, samo ga pospremite u staklenku kao što sam ja to napravila. Stavite frižder i danima možete raditi sve moguće napitke kao što ću to ja napraviti. Budite sigurni. Dobro, ok. Vijenac. Znači, trebam napraviti bazu od ovog. Aha, zaboravila sam reći. Ja stalno nešto zaboravljam. Ovo nije sve. Znači, ovih dana sam skupljala, počeo je padati onaj kao ukrasni kesten. Njega ima cijelim putem doma do placa, pa sam ga onda baš skupljala. Jer morate, kad su u pitanju ovi jesenski plodovi i osobito lišće, morate biti jako brzi. Znači, kao prvo, ove plodove kad tek počnu padati, prije nego što ih ljudi razgaze i kiša ih rasklasi, morate ih skupiti dok su tako najbolji. A druga stvar, lišće. Lišća, kao što znate, sada nema. Znači, u trenutku kad mi radimo ovaj jesenski dekor, još nije počelo žutiti lišće. Ono žuti tek u listopadu, tako da je listopad vrijeme kad morate sačuvati svoje najljepše listiće. I evo, sad ću vam pokazati. Ja imam i njih od prijašnjih godina, pa ću i to koristiti. Ovo je moje lišće koje sam skupljala svih ovih prethodnih godina. Ima i stvarno svakakvih, jedino mi je žao što ću ga sada uništiti za ovo, ali mislim koji problem, skupit ću novo. Kesteni i žirevi, zaboravila sam reći za žireve, znači skupljala sam i žireve, to osobito vrijedi da će se razgaziti oni, tako da sam i njih skupljala ovih dana, sve mi je to na balkonu, tako da ću još i to, još sam jedne ubrala ovih dana kad sam bila na jednom drugom mjestu, sam našla ove male kao slatke pompončiće, sve ću to donijeti pa onda idem raditi vijenac. Koristit ću još one hortenzije iz kuhinje, to je onako, gotov je taj ukras, gotov je taj setting. I onako je ovako, tako da ću još i njih donijeti i evo ništa, onda samo gledajte kako ga radim. Evo, baza je tu i baš je super ispala, osobito mislim kad se sjetim da sam samo počupala tamo neke trave sa strane. Mislim, odlično, evo. Uopće nije bio problem, osim što je nastao veliki nered, tako da ja naravno jedva čekam ovo sve završiti i počistiti. Sad ću se, znači, poigrati s ovim svim elementima, znači malo ovoga, da ga učinim onako pufastijim. Tikvice sam donijela, pa malo ovoga, pa malo ovih narančastih, iako ne sviđa mi se kod ovih narančastih što će one padati, ovo sve drugo neće, ovo je sve trajno. Tako da mislim da ću ih tako staviti da ih mogu odvojiti kad prođu, onda da mi vijenac ostane i za sljedeće godine. Ovo je sve trajno, vidite. Mislim da će ovo biti super, baš će biti šare, malo zeleno, malo savršeno, baš jesenske boje. Evo, tako sam ga nekako zamislila, nego što sam vam htjela reći, osjetim miris tijesta i imam osjećaj da se ovo već diglo, tako da ovakav mi je plan. Umjestit ću tikvu kruh i staviti ga peći. Za to vrijeme ću skinuti posteljinu i staviti je na krevet jer se ona posušila. Mislim, izašlo je sunce i ona je onako dosta prozračna, tako da ju je osušilo za čas. Ne želim da mi visi tamo bez veze. To ću napraviti, lijepo posteljinu. Završit ću danas ovaj vijenac i to će biti to za danas. A svu dekoraciju ću onda ostaviti za sutra. Evo, to mi je plan. Da vidimo stvarno. Čim osjetim miris, znam ja to. Evo vidite, znači, digao se, digao. Thank you.
evo mene opet i mogu vam reći da sam u međuvremenu svašta nešto napravila. Kao prvo, morala sam popravljati one tikve zato što je ispalo da u kutiji nema onih peteljki koje sam ja mislila samo prilijepiti. Očigledno su se toliko smrskale da su bile nepopravljive, pa sam morala od glina mola raditi nove, ali nisam vam to ništa snimala jer za sve to imam video, pa ću vam stavljati samo linkove ispod. Onda u jutrašnjoj šetnji sam išla nabrati još malo ovih tu, jer kad sam radila vijenac toliko su mi se svidjeli da sam shvatila da ih želim koristiti i za uređenje, pa sam pronašla na jednom drugom mjestu ipak malo šipka, pa sam kupila ukrasnu tikvicu, mislim pronašla sam, evo, savršeno kako sam zamišljala, pa sam ubrala još malo čičoka. Pa sam išla isprintati ove fotografije koje su mi nedostale, jer je ispalo da imam samo dvije male, pa su mi falile još dvije. Onda sam se odlučila brzinski na ove neke, ajde, komplementarne. Onda sam se morala odlučiti od svih mogućih fotografija na neke ove za prozor kao u kuhinji. Vodila sam se za ovom oker bojom, mislim ovom predivnom bojom, zato sam je stavila ovdje jer, mislim, pogledajte vi ove boje, mislim, ovo je već čarovno. To mene čini toliko sretno, ne mogu vam opisati. I onda sam se odlučila kao na ove tri, pa ću vidjeti, jer ne znam kako će ispasti, vidjet će za koju ću se odlučiti. I ovaj vjenac. Ovaj vjenac je ispao toliko bolje nego što sam ja očekivala. To mi je super kod stvaralaštva, kod kreativnosti, što kreneš od nečega, kod neke ideje, ali ne znaš kud će te odvesti. I super mi je što, drago mi je da nisam koristila one neke stvari koje se truse, evo jedino ovo se truse, ovo sve drugo je trajno, ovo će moći trajati godinama. I mogu vam reći da ovo što sad vidite, zato sam namjerno stala ovaj stolnjak, ovo što vi vidite sada je upravo utjelovljenje te moje vizije ovogodišnjeg jesenskog uređenja. Znači, ova oker boja, ti elementi žute, pa narančaste, pa crvene, pa malo zelene, pa jabuke naravno. Znači, ne znam što da vam kažem. Evo, to je to. Znači, to je to bogatstvo jesenskih boja i meni sad samo preostaje da vođena ovom vizijom složim svoje ovogodišnje jesensko uređenje, što nije baš tako lagan posao, naravno ja se moram igrati s tim kombinacijama, ali u narednim minutama ćete vi vidjeti ovo što sam se u konačnici odlučila i u biti onako jedan, ajmo reći, šlag na kraju nastanka tog mog ovogodišnjeg jesenskog uređenja. Pa se onda vidimo nakon toga. Idem zapravo prvo skinuti ljetnu dekoraciju, pa sam se sjetila da vam pokažem kako izgledalo prije, da možete usporediti s onim kako će izgledati kasnije. Thank you.
pogađate, koji je jako sretan što je nova dekica na mjestu. Mislim, ovo je definitivno moj mali jesenski kompanjon. A mogu vam reći da sam ja isto jako sretna što je jesen konačno došla u naš dom i sad se možemo opustiti i samo uživati. Evo ga. Recite mi kako vam se sviđa. Ja sam jako zadovoljna. Mislim da je ova žuta boja, odnosno oker boja, čarobna. Evo, to je moje mišljenje. I svi ovi žuti elementi, i narančasti, i crveni, i sve mi je super. Nadam se da ste uživali u druženju sa mnom. Kao što sam ja uživala u druženju s vama, zaista jesam. Nadam se da sam i vama dala neku ideju, možda motivaciju, ako niste imali volju, da i vi pojesenite vaš dom. Ne trebate raditi ništa grandiozno. Bitan je samo onaj osjećaj. Donesite nekih par detalja koji će vam u dom i u srce unijeti taj neki osjećaj. To me služe dekoracija ako mene pitate. Kad ih pogledate, da u vama izazovu neku lijepu emociju. A to me služe i moji videi, to nemojte zaboraviti. I ja se nadam da ste uživali uz nekakvu čašicu omiljenog napitka. A u narednim videima nas čeka još puno jesenskih sadržaja. Evo, ja se stvarno radujem. Ovo danas je bilo onako polu radno. Ali vjerujem da će u buduće biti malo manje radno, a da ćemo više uživati. Sve u svemu, hvala vam što ste tu, hvala vam što ste tako divni, puno vas volim. Novima želim dobrodošlicu na kanal i do sljedećeg videa. Vam svima šaljem puno pusica, puno toplih zagrljaja i puno vas pozdravljam. Bok!